T-minus 90 seconds and counting. All systems are go. Dobar večer i dobrodošli u još jedne Zvijezdoznance. Vjerujem da je ovo već pomalo zabravljeni glas obzirom na moju odsutnost prethodne dvije emisije, ali svemu lijepom dođe kraj, pa tako i ljepoti za vaše uši, eto mene natrag. A eto, došli smo u mjesec svibanj, imamo tako mjesečnu našu temu koju smo uvijek spremili za vas, pregrš novih novosti koje su dogodile za ove produžene praznike, nisu bili samo roštilji u pitanju, koje kakvi grahovi za proslave 1. maja, događalo se razno razne stvari u svemiru, ali prije svega toga moramo vas malo roštilj pozdraviti. Roštilj se događa u svemiru, dio zemlja nego dio svemira, molim lijepo. Tako je. Evi, dio upica izru. Ja sam tako sretan kad nam se Marko vratio, evo, suza mi je na oči krenula. Sad, da li je to sam sreće ili tuge? Ne, ja sam baš sretan kad smo mi u punom sastavu. Puni sastav je za znanaca nakon dugo vremena. A taj sastav znači čini za tonskim pultom Marko Raguš. Ćao ekipa. Evo ovdje u studiju do mene Vedran Vrhovac. Bok, bok. I Marko Šimac, znači glas moj malenko. Sve ćemo krenuti s temom, odnosno ne s temom emisije, nego s našim novostima. Evo, mogu ja odmah krenuti, ja imam jednu kompliciranu novost, vijest, zapravo nije novost, ali je vijest. Inače ne volim takve teme jer ih je teško objasniti, pa ih uvijek izbjegavam, ali evo, idemo nešto malo apstraktno. Pa da, konkretna novost bi se mogla sažeti ovako, kad ne znaš što da bi pisao, napiše da vrijeme ide naprijed. Znači, zašto vrijeme ide naprijed? Zašto ne možemo putovati u prošlost, zašto ne možemo vidjeti budućnost? Tok vremena je jasno poznat osjećaj koji nam omogućuje da znamo što je prošlost, sadašnjost i budućnost. Mada zapravo, kad sam malo razmišljao, sadašnjost ne postoji, jer kad je mi postavljamo i svjesni, ona je već prošlost. Da, obzirom da je brzina svjetlosti konačna, na malim udaljenostima na našem planetu to je praktički nemjerljivo, mi to ne možemo osjetiti. Ali već na udaljenosti Zemlja-Sunce, ona svjetlost koju Sunce pošalje prema nama, i Zemlja-Mjesec, ali puno čitije na sustavu Zemlja-Sunce, kasnije 8 minuta. Tako kad bi neko ugasio Sunce, mi bi to znali tek za 8 minuta. A koliko nam je? Otprilike sekund zarez 25 mjesec. Tako nešto, da. Jedna zarez jedna četvrtina sekunde. Da, onaj tko igra igrice, tomu je Pink 1200, ne, kad igra prekneta. Ovaj tok vremena je poznati psiholozima, znači da smo mi svjesni da vrijeme ide, poznati fizičarima i filozofima, i njega opisuju kao strelica vremena. I zakoni termodinamike su vezani uz tu strelicu vremena, jer šalicu kave koju ostavite na stolu nikada se neće ugrijati sama od sebe. Kako bi molekule u kavi bile tople, potrebno im je mnogo organizacije, ali ta se organizacija s vremenom troši, pa se zato i kava polagano hladi. Upravo ova potreba materije da iz sustava visoke organiziranosti prelazi u sustav niske organiziranosti, to jest iz male entropije u veliku, jasan je dokaz kako je tok vremena zapravo stvarna pojava, da on nije samo posljedica našeg doživljaja svijeta. Di sam stao? Neke teorije govore kako je cijeli naš svemir zapravo prelazak iz sustava s niskom entropijom, to jest velike uređenosti, u sustav sa visokom entropijom, to jest jedan pravi kaos, znači kada je uređenost na veoma niskim razinama. Ekipa znanstvenika sa University of Southern California, predvođena Toddom Brownom, odlučila je provesti jedan misleni eksperiment, a to provode uglavnom znanstvenici kada nemaju načina da testiraju to u stvarnosti. Ali logički mogu recimo objasniti rezultate. Pardon, primjer toga je Schrödingerova mačka. Tako je, da. Prema riječima Brana, strelicu vremena u psihologiji i fizici je jako teško razlučiti jedno od drugih, pa su nam bili potrebni mileniji da uopće shvatimo kako imamo što zapravučavati. Njegov cilj je zato ujediniti termodinamičku i psihološku definiciju vremena jednom zajedničkom teorijom. U prošlosti su se i drugi znanstvenici ulovili ovog zadatka, te su pritom uočili kako mjesta u kojima čuvamo sjećanja, poput mozga ili recimo tvrdog diska, se griju prilikom tog procesa pamćenja, to jest povećava im se kaotičnost,
što nam govori kako za njih postoji samo jedan smjer kretanja vremena, od prošlosti prema budućnosti. Ali sama sjećanja ne generiraju entropiju, kaže Brown, kao što i memorija koja leži na hard disku ne grije se. Sama memorija kao apstraktan pojam, kao podatak. Može li se zato zapamtiti budućnost, zapitao se on. Njihov misleni eksperiment sličan je onome kojeg je proveo Simon Pierre Laplace prije 200 godina. Zamislio je dvije komore, jednu punu brzih čestica koja je bzuje po toj komori, odbijaju se od njenih stjenki, i druga koja je prazna. Obje komore povezane su tunelom kroz koje čestice mogu putovati i zakon termodinamike govori kako će obje komore nakon nekog vremena imati jednaki broj čestica. Ako u tunel koji povezujemo komore postavimo nekakav rotor koji će prilikom svakog prolaska čestice se okrenuti i zabilježiti njihovo stanje, i to jest njihovu putanju. Prema klasičnim teorijama gibanja mi bi mogli znati točan položaj čestice u prošlosti, a tako i u budućnosti. Znači, pomoću tog rotora on bi nam izvukao taj podatak. Jer, eto, imamo jasno definiranu putanju, ali zato uvijek postoji jedna caka, to je onaj Laplaceov demon, ako se ne varam. Marko, ti si tu... Razmišljam, nije, postoji ono što se zove Maxwellov demon, to je bilo jedan isto tako misleni pokus kojim je on čak malo narušavao načela termodinamike, ali ne znam sad točno u koliko je vezi ovo vezano s time, nisam u detalje proučio. Dobro. Tvoju vijest. Ok, dobro. Ako se promijeni... Buduće stanje samo jedne čestice, recimo, zato jer smo mi morali pomoću tog rotora izmjeriti njen položaj i putanju, i neka ta promjena čak i bude i beznačajno mala, ona će rezultirati da u svim, osim u najjednostavnijim sustavima, dođe do povećanja entropije. Kada bi sa tako izmijenjenim stanjem čestica preokrenuli tok vremena, jer naše jednadžbe gibanja vrijede i u prošlost i u budućnost, pri povratku u stanje manje entropije došlo bi do kaotičnih sudara koje ne bi mogli predvidjeti upravo zbog tih malih promjena koje smo mi uzrokovali mjerenjem položaja te čestice, i cijeli sustav bi zapravo postao još manje organiziran nego prije. Tok vremena bi se mogao promijeniti samo kada bi sustav čestica ostao u potpunosti nepromijenjen, ali u tom slučaju naš rotor bi mogao zapamtiti samo jednu budućnost, i to ona koja ne krši zakone termodinamike. Naš mozak mora mijenjati stanje sadašnjosti kako bi zapamtio događaje, i iz tog razloga i naša sjećanja, iako ne stvaraju entropiju, ograničena su zakonima termodinamike i mogu zapamtiti prošlost, ali ne i budućnost. Zaključak je kako koji se da izvući je to kako mi ne možemo zaustaviti entropiju i kako su zakoni termodinamike igra u kojoj se uvijek gubi. Eto, ljudi, tok vremena je nepromjenjiv i zato ga se potrudite dobro iskoristiti. Ja preporučam slušanje Zvjezdoznanaca, to je onako jedno dobro ubijanje vremena, kvalitetno. Neko je na jedan vrlo zanimljiv način opisao tri zakona termodinamike. Pa kaže, prvi zakon ne možeš pobijediti, drugi zakon ne možeš izjednačiti i treći zakon ne možeš iz igre ni izvući. Da, termodinamika je baš okrutna. Ali ovdje bi ja definirao problem na malo drugačiji način. Nije samo tu problem termodinamika. Ovdje ti se puno referenciraš na grijanje. Postoje reakcije koje troše toplinu, a ne nužno da oslobađaju toplinu. To su endotermne reakcije. Isto tako, određeni sustavi u prirodi, ako postoji mehanizam selekcije teže složenosti, kristali, proteini, evoluciju proteina je izuzetno teško objasniti. Nastanak života u vodi. U vodi bi, ne možete raditi polimerizaciju u vodi, kad se u većini polimerizacija oslobađa voda. Pa kad imate jednog reaktanta u suvišku, ne možete baš sad gurati dalje reakciju u kojoj se oslobađa voda. Ali da bi se svi ti procesi dogodili, i rast kristala i stvaranje proteina, oni su potrošili energiju. Upravo to, utrošak energije. A to da ne možemo točno znati, da nikad nećemo moći znati točno stanje tvari, to nam govori sama kvantna fizika. Heisenbergovo načelo neodređenosti, ne možete istovremeno znati brzinu i položaj čestice. A čim ne znate jednu varijablu, čim mjerite jednu, promijenite drugu, znači da ne možete nikad točno odrediti početne uvjete. A kada imate složene sustave u kojima se stvari ponavljaju, iteriraju, onda nam na vidjelo dolazi teorija kaosa koja nam govori da budućnost samo po sebi nije moguće predvidjeti. Da, baš onako žalosno zapravo što naša želja da nešto izmijenimo ujedno i mijenja rezultat tog mjerenja. Pa upravo tako. Suprotno onome što bi mi htjeli, kada, eto, koji vjeruju u to, odlaze gatarama, proučavaju astrologiju i slično. Mi želimo vjerovati da postoji neka budućnost, da imamo nekakvu zacrtanu budućnost, i tada budućnost je svjetla. I mi se nadamo i pokušavamo vjerovati da na neki način možda možemo otkriti tu budućnost.
Ali međutim, ono što nam sva proučavanja i što nam danas govori je da zacrtana budućnost ne postoji. Ona jednostavno nastaje, u svakom trenu se generira budućnost i zavisno o tome što se u tom trenu napravi, sukladno tome se ta budućnost mijenja. Nema zacrtane, nema sigurne budućnosti. Ona nastaje u svakome trenutku i iz tog razloga ju ne možemo ni predvidjeti. Eto, sad smo ga stvarno pretvorili u filozof znance, a ne zvijezdo znance. Znači, zdravo senjački i svako je kovač svoje sreće, nema... Da, determinizam je pao prije nekakvih 200 godina i to se jasno pokazalo. Ne. Jer da determinizam vrijedi, mi imali kao prvo točnu vremensku prognozu. To je jedan klasičan primjer kaotičnog sustava gdje ti možeš imati teorijom vjerojatnosti predvidjeti što će biti recimo u roku 2-3 dana sa dobrom pouzdanošću, ali već nakon tjedan dana to je ravno u hobitu, onako, pisanju knjige i bajki. Iako svi mi gledamo teoriju kaosa kao nekako ono, čudovište, čupavo, neopisivo, dlakavo, kako god hoćete, ali kaos, odnosno naziv koji se češće koristi je deterministički kaos. Jer unutar svog tog naizgled nereda ipak postoji neko ustrojstvo reda. I upravo zbog tog ustrojstva reda je moguće raditi donekle predviđati, raditi predviđanja toka situacije. Ne točno što će se dogoditi, nego vjerojatnog toka situacije. Onda nije točno reći da se nešto ne može dogoditi ili se neće dogoditi, nego da je iznimno mala vjerojatnost da se to dogodi. Sve se može dogoditi, samo pitanje je vjerojatnosti, kakve uvjete morate postaviti da se to dogodi. Znači, Einstein je bio u pravu, sve relativno. Sve relativno. Eto, sad vidite kako se u biti sve teorije nadopunjavaju. Da, on samo da je rekao sve relativno, on bi zaslužio Nobelovu nagradu. Nije morao pisati ni jednako MC na kvadrat, ni ništa. Da. Znači, kad ja kažem, Vedrane, ti si pametan, Marko, ti kažeš... Ja kažem, Vedrane, ti si pametan. Sve je relativno, izdejco jedna. Ragi želi ostati na... To su već, ono, mislim, potvrdili grčki filozofi stari. Ono, da je Vedran pametan. To je tad bilo zapisano. Ja sam jedina budućnost koja se dala predvidjeti. No, ajde, prekinemo malo ovu našu internu zafrkanciju. S Ragijem ćemo raspraviti posle emisije. A idemo na sljedeću vijest. Da nam iznenađenja ne moraju biti daleko, potvrdilo je još jedno novo otkriće, naravno u svemirskim razmjerima, a to je istraživanje zvijezda u nama satelitskoj patuljastoj galaksiji Segue 1, kako god da li se to ispravno čita. To je jedna od najmanjih i najtamnijih naših satelitskih galaksija, ne tako davno otkrivenoj, i u njoj su znanstvenici proučavali zvijezde i došli do zapanjujućeg otkrića da su te zvijezde neobično čiste. Pod time, kad kažem čiste, mislim da sadrže izuzetno male količine metala. Inače, astronomi na svoj način definiraju metale, pa sve što je teže od vodika, helija i litija klasificiraju kao metale. I onda, obzirom na sastav zvijezda, govore koliko su zvijezde metalične, koliko sadrže metala. U ranom svemiru, nakon nastanka svemira, u njemu smo imali vodik, helij i nešto malo litija. I zvijezde što imaju više metala, znači drugih težih elemenata, to znači, recimo to tako, da su mlađe, odnosno da su kasnije nastala ili su onečišćene težim elementima koji su nastali kroz život i smrt zvijezda koje su već postojale. Zvijezde u ovoj patuljastoj galaksiji su iznimno čiste, imaju sadržaj vrlo, vrlo malo metala, i ono što je još se pokazalo, sadrže vrlo, vrlo malo željeza, čak do 3000 puta manje željeza nego naše Sunce, i isto tako sadrže jako malo elemenata koji nastaju zahvatom neutrona. Dakle, kada imate neutrone u blizini u nuklearnim reakcijama, može se dogoditi da neka od atomskih jezdra upije, znači proguta i neutron, i zbog toga se transformira u drugi element, to je takozvani neutronski zahvat. I šta nam sad ta tri podatka govore? To da ima iznimno malo metala, da je mala metalična zvijezda, nam govori da su to zvijezde iz vrlo, vrlo ranog perioda života svemira. To da ima jako malo željeza govori da zvijezde koje su bile prethodno tim zvijezdama, da su bile velike supernove, jer u zvijezdama tipa Sunce će se generirati veće količine željeza. A to da ima jako malo elemenata koji su nastali zahvatom neutrona nam govori da nije bilo puno ponovnih formacija zvijezda. Svega toga znanstveni tim sa Massachusetts Institute of Technology, MIT-a,
predvođeni sa znanstvenicom Anom Frebel su zaključili da je ovo u biti fosilna galaksija iz samog početka, iz samog ranog vremena nastanka svemira, koje su bile otprilike dvije generacije zvijezda. Prva koja je izbacila ovo malo željeza, što su bile vjerojatno velike supernove, i druga koja je tom prilikom nastala, koje su zvijezde koje promatramo. A nakon toga iz nekog razloga zvijezdana formacija toj galaksije prestala i ona je ostala očuvana u tom svojem čistom obliku, doslovno kao fosil, eto, do današnjih dana. Znanici su sada u potrazi za novim sličnim galaksijama, ne bi li potvrdili da još toga ima u svemiru, a ako nema, to će nam samo reći koliko su ovakve situacije prekida zvijezdane formacije, ovakvog očuvanja galaktike, vrlo, vrlo rijetke. Evo, vrlo uzbudljivo otkriće i to, ko bi rekao, doslovno u našem susjedstvu. Vedrane, hoće li prestati srce i komentirati vijest? Crta srca ovdje i komentirati vijest ili... A ovo je jako zanimljivo. On me podsjeća, ono, kad te prozove profesor negdje i ti kažeš, jako je zanimljivo. Pa nije to, sjećam se da kad smo Ragi i ja imali tu emisiju, da sam isto spomenuo Ragiju, to jest pitao ga da li često otkriješ susjeda za kojeg nisi znao. Ovo je ista stvar. Da, znači, galaksija da. U susjedstvu za koju smo znali, ali eto, nismo znali da je specifična i posebna. Valja uvijek istraživati one stvari koje su nam na očigled poznate. A što si nam ti, pa, srčeko pripremio? Srčeko... Momčuljak, ajde. Ovo bi mi mogo postati novi nadimak srčeko. Uglavnom, evo, srčeko je pripremilo nešto o egzomjesecima. Dakle, egzomjeseci sa dvostrukim, odnosno binarnim zvijezdama imaju veće šanse za uzdržavanje života, otkrilo je novo istraživanje američkih znanstvenika. Paul Mason, jedan od astrofizičara, kazao je kako dva sunca binarnog sustava smiruju utjecaj jedno drugog. Mason je podatke preuzeo iz očitanja nasinog Keplera, koji je tokom rada očitavao te podatke. Snažne i mlade zvijezde, kakvih je prepun Mliječni put, emitiraju jaka zračenja i zvijezdane vjetrove, ispričavam se, i znatno izmjenju, to jest smanjuju izglede za život u solarnim sustavima sa jednim suncem. No kada su prisutna dva sunca, njihov bi se utjecaj trebao poništavati, kazao je Mason. Međutim, moglo bi se dogoditi da zvijezdani vjetrovi tih dvaju sunaca vrlo brzo izbrišu atmosferu i izlože planete teškom zračenju svemira. Udaljenost zvijezda u takvim sustavima varira, tvrde znanstvenici, pa bi i utjecaj trebali varirati. I Mason je dodao da zbog toga se treba suziti model na zvijezde koje rotiraju oko zajedničkog centra mase u periodu od 10 do 60 dana. No, utjecaj tih dvaju zvijezda ne moraju biti tako loši i mogli bi čak napraviti i neku dobru stvar, a to je pomaknuti granicu nastanjive zone gdje može postati tekuća voda. Dakle, kao što svi znamo, voda je život, ali nastavimo dalje da ne idemo u floskule. Sve su ovo naravno ipak samo teorije, jer potvrde za to ćemo morati pričekati, zato jer egzomjeseci i egzoplaneti nisu još sasvim potvrđeni. Zanimljivo je, kaže Mason, što bi se dogodilo u našem sustavu, da je on binarni, da ima dvije zvijezde, a to je da bi Venera i dalje imala vodu, a da bi Zemlja bila puno vlažnija i da bi život izgledao puno, puno drukčije. Eto, a sad smo pričali o determinističkom kaosu i kako to nije moguće točno predvidjeti. Razmišljam se o tome da kažeš voda je život, jer narodno kaže da voda ni u koljenu ni dobra. No dobro, ono je vrlo, što je vrlo zanimljivo, takve dvostruke sustave, odnosno zvijezda. Sjećate se, nekad je to bila čisto znanstvena fantastika imati planet oko dvostrukog sustava zvijezda. Tatooine. To bi bili upravo to bi bili prekrasni krajolici, to se prikazivalo u Ratovima zvijezda. Evo, Vedran je upravo spomenuo kojim putem sam krenuo. A danas ozbiljno razmišljamo da bi takve planete uistinu mogli biti nastanjevi, da bi to čak možda bila i povoljnije situacija za nastanak života nego ovakva naša usamljena sunca. Ako se prisjetimo nekih istraživanja, većina zvijezda u svemiru je dvostruka ili višestruka, zar ne? Da, pa ali razmisliti, ako imaš recimo dva crvena patuljka koja su dosta blizu jedna drugu, znači u ovom periodu 10 do 60 dana, praktički to su dvije stabilne zvijezde koje zrače do puno više temperature, to jest topline, i kao što je Ragi rekao, ta nastanjiva zona bi mogla biti puno šira i dalja od njih, tako da ti planeti koji kruže u nastanjivoj zoni ne bi nužno bili plimno zaključeni, kao što se događa sa planetima koje trenutno otkrivamo, jer da bi neki planet bio nastanjiv u blizini crvenog patuljka, on mu mora biti jako blizu, onda se dogodi plimno zaključavanje, kao što se dogodilo recimo našem mjesecu, koji uvijek nam pokazuje istu stranu, tako da taj planet ima jednu stranu sprženu, a drugu smrznutu.
Evo jedna mala zanimljivost, odnosno podsjetnik za naše slušatelje. Ako imamo dvostruki sustav zvijezde, oko koje zvijezde će kružiti planet? Ja znam. Evo, ja stvarno ne znam. Ali ovako nekako po nagađanju, ako oba dvije zvijezde proizvode nekakav magnetni utjecaj i nekakav... Gravitacija je bitna. Onda ona koja je jača ili oko nje... Pa u biti... Ili se vrte i oko, ono, poništavaju. Ako je jedna zvijezda značajno masivnija od druge, ali značajno znači da je razlika 10 puta, onda bi se vrtili uglavnom oko ove, znači, masivnije zvijezde. Inače, te dvije zvijezde bi, one bi kružile oko zajedničkog centra mase, a planet bi onda kružio oko tog centra mase zajedno. Ali nije čak toliko bitna veličina. Sunce je puno, puno veće od Zemlje. Unatoč toga, središte gibanja, odnosno centar mase, je malo izmaknuto. Zbog toga planeti te turaju. To je jedna tehnika kojom otkrivamo egzoplanete. Isto zbog čega, odnosno zvijezde, kako planeti malo te turaju, tako i zvijezde lagano te turaju zbog gravitacijskog utjecaja planeta. Na isti način djeluju i Zemlja na mjesec, odnosno mjesec na Zemlju. Tako da točan odgovor je oko centra mase. Da, centar mase sustava Zemlja-Mjesec je izmaknut nekakvih 1500 km od središta Zemlje, tako da nije točno reći da Mjesec kruži oko Zemlje, nego kruži oko zajedničkog centra mase i zato mi imamo i one plime i oseke, recimo to isto. Odnosno, kad učite gibanja Zemlje, nutacija, kada ste onog zadnjeg gibanja Zemlje, precesija s nutacijom. Treba li imati misiju o tome, o tim stvarima koje mrdaju Zemlju, što je precesija, što je nutacija, što je inklinacija? Mogli bismo, piši brzo dok nisi zaboravio. Hajde idemo dalje s vijestima. Evo, kad smo već kod turbo jake gravitacije, postoji jedan objekt koji se zove G2 i on dalje odoljeva crnoj rupi. I to ono je u središtu naše galaksije, a kao što znamo, ta je super masivna. Prije par godina znanstvenici su postali svjesni kako će oblak prašine i plina nazvan G2, otkriven 2012. proći veoma blizu supermasivne crne rupe u središtu naše galaksije i želja svih astronoma je vidjeti kako crna rupa proždire taj oblak koji su to sad isti. Jer bi na taj način mogli mjeriti promjene zračenja i bolje proučiti ponašanje tih ubojitih objekata, a zapravo i sami raspored prostor vremena u njihovoj blizini, jer crna rupa izaziva i poremećaj u takve vrste. Ali kao što je često slučaj u životu, stvari se ne odigraju kako bi mi željeli. Objekt G2 prošao je veoma blizu crne rupe, to je upravo prolazi kraj nje, i ostao je gotovo netaknut. Teleskopi Keck nisu otkrili nikakvu špagetizaciju objekta, što se očekivalo kada se on približi crnoj rupi, da će jedan dio objekta otići u crnu rupu, drugi dio će nastaviti poputanje, da će se on zapravo razvući u nekakva špagetasti objekt. Ali to se nije dogodilo, pa zato astronomi vjeruju kako se u središtu oblaka zapravo nalazi malena zvijezda koju upravo taj plin i prašina skrivaju. Zvijezda je svojom gravitacijom održala taj objekt na okupu i na taj način spriječila njegovo propadanje u crnu rupu. Ništa. Astronomima sada ne preostaje osim čekati kada će naći nekakav drugi oblak prašine i plina kojeg će crna rupa pojesti, pa da tad možda izvrše svoja mjerenja. A ako se bojite ove crne rupe u središtu naše galaksije, nemojte, ona se smjestila na nekakvih 25 do 30 tisuća svjetlosnih godina od nas i ne predstavlja nam apsolutno nikakvu opasnost, čak i ne možemo ni vidjeti u optičkom dijelu spektra, jer je toliko prašine i plina između nas da možemo proučavati samo ili u znači valnim duljinama visokih energija ili u radiospektru. Tako. Pa dobro, mislim, čak i da ima nekog razloga, mislim, za brigu, ne bi mogli ništa napraviti. Pa ne bi mogli ništa napraviti, a i da se nešto dogodi dok mi dođemo do nje, to bi prošlo milijarde godina. Pa to tako. Je znači jedno od pravila termodinamike, ne možeš odustati od igre. Nemoj se sekirati. Ne možeš ništa promijeniti. To vam je ujedno i odgovor kad čujete one ogromne naslove da nam prijeti crna rupa iz središta naše galaksije. No. Dakle, eto, Vedro mi upravo rekao koliko nam puno pod navodnicima prijeti. Mi da sad krenemo brzinom svjetlosti i da nas neko pali i pošalje u smjeru te crne rupe, mi bi tamo došli za 25.000 godina. Iskreno, za 25.000 godina bi bio u cvijetu mladosti, Vedrane, ne zafrkave. Da, ono, baš. No, krenimo dalje od nečega što nije za Afrikancija, a to je da bi Amerikanci imali probleme u svemirskom programu, nisu im potrebni Rusi. Oni ih naprave sami. Pa se sada povuklo pitanje je li na pomolu neka vrsta sukoba između privatne agencije za svemirske letove SpaceX i
ULA, United Launch Alliance-a i ratnog zrakoplovstva, malo mucam danas, sam malo premoren, znači US Air Force. Naime, kraj travnja donio jedan zanimljiv zaplet u američkom svemirskom programu, a to je da je federalni sud donio preliminarnu presudu kojom zabranjuje ULA-u, znači United Launch Alliance-u, kupovinu i uvoz ruskih raketnih motora RD-180. Ako se sjetite, pred par emisija smo pričali o tome. Koji je razlog te zabrane? Pa prvi je bio prigovor upravo privatne svemirske agencije SpaceX protiv ULA-a i ratnog zrakoplovstva, zato što nisu mogli konkurirati takozvanom block buy ekskluzivnom ugovoru koji su oni imali za kupnju i lansiranje tih raketnih dijelova, koji je isključivao sve druge igrače iz tog posla. SpaceX je želio svoj dio kolača u lansiranju znači vojnih, odnosno objekata od nacionalne sigurnosti, te je podnio tužbu da to tako ne može. Rezultat toga je i ova odluka koja zabranjuje kupovinu i uvoz 36 jezgra raketnih motora RD-180. Čelnici SpaceX-a, predvođeni izvršnim direktorom Elonom Muskom, izjasnili su se oduševljeno tom presudom, jer su rekli da napokon dobivaju svoj dio kolača u svemirskim letovima i da je napokon prekinut jedan nepošteni, nekonkurentni, netržišni monopol. S druge strane, Kevin G. McCray iz United Launch Alliance-a je rekao, što više, na jednu ruku je optužio SpaceX da svojom jurnjavom za profitom ugrožava nacionalnu sigurnost, te da misli samo na sebe. Inače, SpaceX je još uvijek u procesu kreditiranja da bi uopće mogao vršiti lansiranja znači letelica, odnosno objekata koji se tiču nacionalne sigurnosti. Isto tako, iz ULA su optužili SpaceX da svojim tužbom, odnosno presudom koji su donekle izazvali, onemogućavaju i mogućnost lansiranja objekata od nacionalne sigurnosti, kao i povratak astronauta i tereta na međunarodnu svemirsku postaju, jer je Atlas V, dakle raketa, u nekoj bliskoj budućnosti tome trebala poslužiti. U slučaju da se ova presuda ne revidira, a ULA je zajedno sa Ministarstvom pravosuđa SAD-a pokrenuo postupak revidiranja ove presude, ne bi li ju probali srušiti, ULA ima mogućnost naredne dvije godine zaliha, znači RD-180 motora za naredne dvije godine i nacrte prema kojima bi kroz 3 do 5 godina mogao pokrenuti vlastitu proizvodnju tih raketnih motora. To stavlja prostor otprilike 1 do 3 godine u kojima ne znaju što bi. SpaceX tvrdi da može djelomično pokriti tu rupu i na taj način smanjiti štetu koja bi nastala. Druga okolnost zbog koje je došlo do ove situacije je i ukrajinska kriza. Ili rekli smo, to su RD-180 ruske raketni motori koje proizvodi tvrtka NPO Energomaš, koja je najvećim dijelom u ruskom državnom vlasništvu, te pod kontrolom zamjenika premijera Rogozina. Obzirom da je on na listi osoba koje su sankcionirane, sankcionirano je poslovanje sa tom tvrtkom, pa je to drugi dio razloga za donošenje ovakve presude. Inače, u cijeloj toj američkoj zbrci oko motora reagirali su i Rusi, odnosno sam Rogozin, koji je rekao da bi se odluka mogla kao bumerang vratiti SAD-u, te sarkastično u tipičnom ruskom stilu prokomentirao da bi NASA mogla početi razmišljati o tome da svoje astronaute na međunarodnu svemirsku postaju lansira trampolinom. Inače, svi znamo da, nažalost, Amerikanci nakon gašenja Space Shuttle-a o dolasku i odlasku astronauta ovisi isključivo o Ruskom Sojuzu. Zašto, nažalost, sami su si napravili to? Sami su si napravili takvu presudu, a nažalost je zato, jer evo, ovakve geopolitičke trzavice koje se sada događaju utječu na svemirski program i nakon što su prekinuli gotovo sve odnose sa Ruskom svemirskom agencijom, sada su prekinuli uvoz ovih raketnih motora i to je u biti lose-lose situation za znanost i istraživanje svemira. Da, mene baš posebice žao te međunarodne svemirske postaje, konačno je dovršena, konačno je počela donositi nekakve koristi i sad na kraju, eto, politika će sribati. Ja se bojim da će ovo tići u potpuno neželjenom smjeru, te da će jednostavno suradnja na svemirskoj postaji prestati i da će se doći do toga da će Rusi zatvoriti ili Amerikanci jedni prema drugome svoje otvore koje imaju i da će svaki dio postaje funkcionirati zasebno. Okej, okay, jel
to ili to da nastavim ja sad. Evo, malo sam deprimirali našeg tehničara Marka, ali on ima vjerojatno nešto malo veselije za priopćiti nam. Tako je, ja imam klasično za Zvijezdu Znance. Pozivam vas ponovo na jedno predavanje i evo i ovog puta u Zagrebačku zvjezdarnicu. Tema ovog predavanja bit će komparativna planetologija, što je to. Sad sigurno ste slušali o ovim egzomjesecima, teorijama i tako i sigurno će sad to, tu ćete saznat neke odgovore. Planetologija je dakle znanost o planetima, mjesecima i planetarnim sustavima, posebno onim u Sunčevu sustavu, ali i zapravo i u cijelom svemiru. Proučava objekte od najmanjih mikrometeorita pa sve do velikih plinovitih divova. Sve u svemu, planetologija je jedna interdisciplinarna znanost koja je sinteza brojnih srodnih znanosti vezanih uz svemir. Da vam kažemo nešto ukratko o predavanju, uspoređivat će se Zemlja i Mars, pričat će se o brojnim podacima koje su nam donijela istraživanja, te što o svemiru saznajemo. Saznat ćete nešto o budućnosti Sunčeva sustava, oprostite, i Zemlje kao svemirskog tijela i o sličnostima i razlikama drugih planetnih sustava i Zemlje. Za one najzahtjevnije bit će riječi i o mogućnosti otkrivanja života na drugim planetima našeg sustava, te kako bi taj život mogao izgledati. Predavanje će održati akademik Vladimir Bermanec, a predavanje je naravno u Zvjezdarnici u Opatičkoj 22. U srijedu 7. svibnja u 20 sati, pa dođite, naučite nešto novo i ulazi slobodan. E, to je prava stvar. A ćemo mi sad nabaciti jednu pauzicu? Mogli bi jednu pauzicu. Ajde, može. Dobar dan, ja sam Đuro Tišanović, pozdravljam sve koji slušaju Radio Student, posebno pozdravljam studentice, majke od studentica, ja već mogu pozdraviti bake po dobi, s kojoj sam generacija. Najviše pozdravljam one studente koji ne uče, koji puše drogu, koji su propalice, koje se zezaju po studentskim domovima i posebno pozdravljam one koji spavaju u ženskom odjelu u domu. Da. Studenti, držite se, volim vas, ja sam uz vas. Eto nas nakon glazbene pauze, moj stančani glazbeni ukus odabrao je band The Kills i Tape Song, ako se ne varam. Pa možemo nastaviti sa našom emisijom. S tim da smo dobili dobru vijest, nije da je emisija poslije nas loša, ali želim samo reći da eto, ona se neće održati, pa mi imamo malo onako slobodniji termin, pa možda se malo zapričamo i prekršimo ovaj granicu od 8 sati, pa možda završimo u 8:05, to ćemo biti toliko divni, Marko. Gone wild, znanci gone wild. Wild one. Idemo. Što imamo na repertuaru svibanj, što nam donosi taj peti mjesec, kako je dobio ime naš Marko, dragi, koji je uvijek iščupa nešto iz te mitologije, što si iščupao? Što? Da što, je šta? Protivno mojem uvjerenju da bi taj mjesec trebao biti poprilično opširan i zanimljiv, ispalo da o njemu ima poprilično malo podataka. Neke stvari su onako doslovno očigledne, neke nisu. Recimo naš naziv je očigledan, ovaj latinski, odnosno anglosaksonski malo manje, ali krenimo redom. Dakle, mjesec svibanj je peti mjesec godine, mjesec koji ima 31 dan, znači dan duže ćemo biti u njemu nego što smo bili u travnju. Ima jedno zanimljivo svojstvo kad gledamo te matematičke zakonitosti među mjesecima. To je jedini mjesec koji nema svojstvo da započinje ili završava s istim danom u tjednu kao bilo koji drugi mjesec u godinu. Bilo da je godina obična ili prijestupna. Tek ako gledate godina nakon ili godina prije, dogodit će vam se ta zakonitost da ako mjesec završava ili počinje na utorak, da će i neki drugi mjesec u godini započavati ili počinjati na utorak. Pa eto, iz nekog razloga peti mjesec je takav kakav je, te nema to svojstvo. Možda bi nam neki matematičar mogao i pojasniti teorijom brojeva zašto je to tako. Odnosno, igrom brojeva. To je predljetni mjesec, mjesec puno ugodnijeg vremena, nadamo se, nego što je bio prethodni. Eto, ja se neću opet zaletiti sa statistikama od trećeg mjeseca pa reći da su za četvrti. pet. Ali, ako se ne varam, mislim da sam vidio za treći da je bio... Pa ono, bio prilično, nekakvih 3-4 Celzija toplije od prosjeka. Toplije od prosjeka, da, i prilično sušan, pogotovo za područje oko Varaždina. Odakle ime mjesecu svibnju, odnosno maj, kako ga zovemo, svi mi volimo taj 1. maj, grahove, roštilje i slična događanja. Opet nam zvoni telefon. Mjesec maj dolazi iz grčke mitologije po najstarijoj plejadi Maji, a koja je rimski ekvivalent jednom božanstvu plodnosti koji se zove Bona Dea.
Inače, u ovom slučaju božanstvo ne označava nekoga od viših bogova koji su svima nama poznati, nego su i Grci i Rimljani imali cijelo čudo tih manjih, nižih božanstava. Inače, u ovom mjesecu se u čast tog rimskog božanstva održavali festivali, inače to je božanstvo plodnosti i razvoja. Cijeli peti mjesec je bio posvećen bujanju prirode, plodnosti i razvoju. To je prije reforme kalendara bio treći mjesec u godini, ako se sjetite, svaki put vam kažemo da prvi i drugi mjesec nekada nisu postajali, ili su stari Rimljani vjerovali da zimski period nema mjesece. U hrvatskom jeziku ime mjeseca dolazi od imena biljke svib, koja cvate vrlo lijepim bijelim cvatom upravo u ovom mjesecu. A još nam dolazi i nazivi Filipovčak, Rožnjak ili Sviben. Filipovčak je vezano uz blagdane svetog Filipa i Jakova, te su mnoge izreke koje se tiču vremena i vremenskih događanja u svibnju upravo vezane za taj datum. Inače, taj datum je pomaknut nekad jer on bio na prvi svibanj, danas je na prvi svibanj još praznik zbog praznika 1. maja. Tako da ako nađete puno izreka koje govore za prvi dan svibnja, a vežu se za blagdan ova dva sveca, to su stare izreke. Jer evo, po današnjem kalendaru više nisu točne. Kao što sam rekao, to je prvi proljetni mjesec. On bi trebao biti do 30% sunčaniji od mjeseca travnja. Uistinu, kakav bi bio travanj, sunca nam treba svaka zraka. To nije baš teško postići. Da, već današnji dan je bio vjerojatno i 50% sunčaniji od travnja. I trebao bi biti 5 do 6 stupnjeva topliji nego što je to bio prethodni mjesec. Srednja dnevna temperatura u svibnju na kontinentu iznosi oko nekih 16 stupnjeva Celzijevih, dok se u morskim, odnosno primorskim predjelima penje i do 18,5 stupnjeva. Inače, to je mjesec sa dva vrlo zanimljiva rekorda. Prvi je 1978. kada je u svibnju na Zavižanu izmjereno čak minus 9,8 stupnjeva Celzijevih. Za razliku od 1968. kada je na meteorološkoj postaji u Osijeku zabilježeno rekordnih 36 stupnjeva Celzijevih u mjesecu svibnju. Koliko je bilo u kolovozu? Pa 40. A dobro, kad se pređe 35, tak ti je sve jedno vruće. Inače, razlog smo napomenuli tome još i u prošloj emisiji kad smo pričali o travnju. Još uvijek nisu dovoljno jačale vremenske prilike koje nam dolaze iz onog područja Azora i tog dijela Atlantika, a oslabile su vremenske prilike koje nam dolaze iz Sibira, pa se često zaletavaju iz dijela zapadne Europe ovi kišni ciklonalni sustavi koji nam onda donesu kaos koji smo imali u četvrtom mjesecu. Ali isto zbog toga, ali još nisu dovoljno jaki anticiklonalni sustavi sa Azora, imamo i češće prodore hladnog zraka sa sjevera koji onda mogu ozbiljno naštetiti poljoprivredi i bilju. Tako upravo sredinom negdje, 12. do 14. u mjesecu je karakterističan prodor hladnog zraka koji može donesti mraz pa čak i snijeg u nekim predjelima. Tako da nije za vjerovati mjesec u svibnju i ne treba tako brzo pospremiti zimsku odjeću. Inače, to je vremenski dosta nestabilan mjesec, isto nezahvalan za prognoziranje, uz česta grmljavinska nevremena, koja smo eto svjedočili, mislim da je baš za 1. maj bilo. Ma, za 1. maj grmljavina. Bilo, pa bilo je za 2. maj, pa bilo je za 3. maj. Ma cijeli mjesec. I tako redom. Onda je malo puhalo. Onda je malo puhalo, za promjenu pala kiša. Dani su prilično dugi. I sada već kroz svibanj, odnosno pred kraj svibnja, više nećemo toliko značajno osjetiti produžetak dana. Došli smo, idemo prema onom vrhuncu krivulje koji će biti 21.6. kada ćemo imati najkraću noć, odnosno najduži dan. Pa će tako u posljednjem danu svibnja, dakle 31. svibnja, sunce izaći u 5 sati i 10 minuta ujutro, a zaći u 20 sati i 37 minuta navečer. Kao što vidite, prilično dugi dan, ili za tog zalaza sunca još nam predstoji vremena u kojem možemo sasvim komotno biti vani. To što je toplije i što je vedrije, s jedne strane pogoduje našim astronomskim promatranjima, a s druge strane puno je kraća noć, pa dok još padne astronomska noć, pa ujutro kada vam se skrati vrijeme pred izlazak sunca, nije baš nešto puno vremena koje ostaje za promatranje. Da, stanovnici sjevernih zemljopisnih širina, iznad 50 stupnjeva, oni praktički preko ljeta uopće ne mogu promatrati jer kod njih ta astronomska noć nikad se ne pojavljuje. Da, kao što zimi njima zavlada polarna noć, tako im zavlada i polarni dan, odnosno ljeto na tim visokim geografskim širinama. Radio student! Sjetio nam se Marko. Sada smo eto 5. svibnja u fazi rastućeg mjeseca koji je 39% osvjetljen. Prva četvrt će biti 7.5.
koja će na mjesec dalje nastaviti rast prema uštapu koji će dosignuti 14.5. i da bi onda nastavio padati prema posljednoj četvrti 21.5. odnosno mlađaku 28. Eto ga, kao za inat, baš će biti možda i najpovoljniji uvjeti za promatranje kada će biti najkraći dani u tom mjesecu. Ta astronomija je kruh sa 7 kora, ili kako ja volim to reći, astronomy is a harsh mistress, tako da uvijek se čovjek pati. Eto, tako, ma, naviko sam već. Ajde, Vedrane, malo manje plaća, malo više toga što ipak možemo vidjeti u svibnju na našem nebu. Ovaj svibanj, ako bude vedro, čak neće ni mjesec smetati za ovakve stvari, je dosta zgodan, zato imamo čak 5 planeta na raspolaganju. A koji su to planeti? Sam ih uopće nabrojao. Da, 5. Mars dominira večernjim nebom i možete ga vidjeti kao narančastu ili crvenu zvijezdu, ovisi kako vam oči reagiraju na svjetlo, koja ne treperi to visoko na jugu, oko 40 stupnjeva nad horizontom. Pa eto, ako pogledate negdje oko 10 na večer, vidjet ćete točno u smjeru juga. Ja sam je sinoć gledao, nije baš bila nešto stabilna atmosfera, pa nisam ništa vidio, ali postoji. I tako je sve do kraja svibnja, kada je Mars dovoljno, još uvijek dovoljno velik za promatranje amaterskim teleskopima, unatoč tome što je prošao poziciju koja je bila, ako se ne varam, 8. travnja ili tako nekakvog datuma. Mogu se vidjeti neki detalji, naravno atmosfera mora biti stabilna. Nadamo se i kako će vrijeme poslužiti i eto, dat nam priliku da bacimo još jednom pogled na njega, jer sljedeća pozicija, koja je za naše krajeve manje povoljna, je tek 2016. godine, tako da tko je jamio, jamio. Jupiter je pak i dalje vidljiv, sjajna bljedo-žuta zvijezda, sad se nalazi već na zapadnom nebu kada se smrači, njegovi su sateliti dalje vidljivi, a kako je planet poprilično velik, ne treba vam nekakvih prevelikih muka za uočavanje detalja na njemu. Isuse, koji tilt. Zalazi nešto iza ponoći na sjeverozapadu sada početkom svibnja, a do kraja svibnja to će već biti prije ponoći. Uperite teleskop, pogledajte i Jupiter, eto, konstantno je dostupan, pa zgodan je za promatranje, uvijek ima na nekakvih događaja na njemu, oluja i slične stvari. 10. svibnja, znači za 5 dana u petak, Saturn nam dolazi u opoziciju. Tada je najviši na nebu nešto iza ponoći, to jest oko 1 sat, jer smo mi sat pomaknuli u odnosu na sunčevo vrijeme. I vidi se kao bljedožuta zvijezda, onako nulte magnitude, znači usporediv sa sjajom crvenkastog, to jest naranđastog Arktura u Kočijašu. Pardon, Volaru. Teleskopi će otkriti prstenove, ako ih usmjerite prema Saturnu. Ako imate nekakav veći teleskop i poklopi vam se to da imate stabilnu i mirnu atmosferu, moći ćete vidjeti nekakve sitne detalje, recimo poput sjene prstenova na planetu ili sjenu planeta na prstenu. A ovisno promjeru i teleskopa i nekolicinu satelita, manji teleskop će pokazati 3-4 sjajnija satelita, dok veći čak do 6 komada. Od njih se ističe Titan sa crvenkastom bojom. Ako ste stvarno iskusan promatrač ili imate sreće da imate već izvježbano, znači, oko, jer se bavite, ne znam, nekakvim poslom koji to zahtjeva, možda ćete uočiti i jako suptilne pruge na disku planeta Saturna, koje nisu toliko uočljive kao na Jupiteru, ali eto, daju se vidjeti. Čak i prošle godine, čak i nekakva oluja bjesnila tamo gore i dala se lijepo vidjeti. Tvoje uši slušaju Radio Student. Idemo dalje. 25. svibnja imamo priliku vidjeti i Merkur, i to na večernjem nebu. Merkur je uvijek blizu Sunca, pa nikad se ne udalji previše od njega na našem nebu i uvijek, znači, ga vidimo tek nešto nakon zalaska Sunca ili nešto prije izlaska, a ova prilika 25. svibnja je posebice zgodna, jer će tada zaći nekakvih 100 minuta nakon Sunca i moći će se vidjeti kao žučkasta zvijezda magnitude 0.6. Teleskop će pokazati njegove faze i to je to, nažalost. Planet će biti nisko u onome džumbusu atmosfere, kuhaće slika, detalje na njemu su sitni, pa nećemo ništa moći vidjeti osim faze. Ali ako promatrate Merkur, pazite da Sunce zađe, jer inače ako pogledate slučajno teleskopom u Sunce bez ikakvih zaštitnih filtera, to će biti kaos i nažalost možete oslijepiti ili u boljem slučaju samo si teško štetiti vid.
Kaže ali, se. Mislim, nije sve izgubljeno, bar ste gledali sunce kroz teleskop. Postoji... Ajde, Marko, idi zori u sunce. Postoji jedna izreka astronomska, sunce se može bez filtera gledati samo dva put, jednom s lijevim okom, drugi put s desnim. Kako Vedranove izreke odjednom postanu astronomske? Baš me zanima kako su došli do te... Iskustveno. priča se da je Newton jedno vrijeme, jedan dan odlučio cijeli dan gledati sunce kako bi uočio nekakve detalje na njemu i toliko si je bio skurio oči da kada je god zatvorio oči nakon toga nije si mogao maknuti sliku sunca s uma, nego ga je konstantno pratilo kud god je da je pogledao i tako mu je trajalo stanje par dana. Morao je provesti te dane u zamračenoj sobi kako bi si vratio vid u normalu, tako da sa suncem se nije igrati. Inače, on imao ideju čačkati sa iglom za pletenje oči, kroz oko što je bliže uz ovu kost prema mozgu. I pravo čudo, niti jednom prilikom takvih gluposti se nije uspio ozbiljnije ozlijediti. Ozbiljnije. A ne, meni je fascinantno ono, mislim, kad gledaš u sunce, gledao sam ono, kad sam bio manji, onako kad gledaš recimo 30 sekundi, onako trepćeš da ti ostane... Da. Iz ono zaslijepite. Pa jednostavno su te stanice očne koje detektiraju svjetlo se preopterete. Kao što se dogodi da nekad se događalo kad su bili oni stari televizori, pa se znalo događati da ono gdje onaj katodni top pogađa fosforni zaslon, zna se dogoditi da nakon, to je bilo posebice na osciloskopima izraženo, da nakon dugog vremena rada tog televizora, osciloskopa, se pojavi nekakva svjetla pjega koja se vidi čak i kad se ugasi televizor, to jest osciloskop, pa ona nakon nekog vremena iščezne. Ali ista stvar se događa i sa ljudskim očima, s bilo kojim očima zapravo. No eto, pazite sunce, nemojte gledati ni prilikom, malo radije prilikom zalaska, nije toliko štetno, ali pazite. Posebice ono, nemojte nasjetiti na one priče o solarnoj jogi ili slične stvari, toga nema koristi, možete si samo štete nanesti vašem vidu. S druge strane, drugi planet koji je isto između nas i sunca, to je Venera, je pak kroz cijeli mjesec poprilično sjajna jutarnja zvijezda, pod navodnicima zvijezda, i to žučkaste boje, ali svakim danom je sve bliža suncu. 25. svibnja, znači pazite taj datum, tad je navečer Merkur, ujutro Venera, ona će biti blizu srpolikog mjeseca, pa imate prilike snimiti zanimljive fotografije, i to u praskozori, onako sa nekakvim siluetama stabala, objekata, reljefa ili slično. Eto, a imamo i nekakve meteorske potoke, Marko, ćeš to ti ili ću ja? Možeš slobodno i ti reći, eto, ako vidim, ako se ne varam, ko ostatku Swift-Satellite Heliovog kometa. Da, tako? Oni su, eno, oni su... Početkom mjeseca sad. Da, oni su upravo sada početkom mjeseca poprilično aktivni, pa eto, ostanite budni do jutra, znači, eto, akvaridi, znači da je njihov radijant blizu zvježdje, pa, u zvježdju Vodenjak, to blizu zvijezde Ete, znači morate ostati rano jutro se ustati ili ostati budni cijelu noć kako biste ih vidjeli, možete ih primijetiti. Jer, eto, to je jedini način da možda vidite i komet, Heliev komet, jer on tek dolazi 2061. u naš unutrašnji sunčev sustav. Mogli bi to, mislim, vidjeti, ono, bit ćemo stari zvjezdoznanci. Pa ja se nadam da ako ovi u Ukrajini ne pretjeraju, da ćemo doživjeti to. Osim toga, kada se spominju nekakvi nebeski objekti, treba istaknuti da je sada otprilike u ponoć iznad naših glava Herkul, to je zvježdje onako poprilično specifičnog trapezoidnog oblika, takozvana keyhole, ključanica, u kojem se nalazi M13, najsjajniji kuglasti skup sjevernog neba i definitivno prekrasan pogled u bilo kojem teleskopu. U nekakvom malom teleskopu moći ćete vidjeti jednu onako mrljicu svjetla, a u većem teleskopu vidjet ćete hrpetinu zvijezda, da je to nešto onako točkasto. Blizu je M92, a i u, kao što ste vidjeli u najavi ove emisije na Facebook stranici Radio Studenta, išao je Markov video gdje je on objašnjavao zvijezdju Labut, koji isto iza ponoći polako provirao iznad istočnog horizonta, pa već možete pogledati malo i ta ljetna zvijezdja. Na jugu pak imate Vagu, Djevica polako se seli na zapadno nebo, a možete vidjeti već i Škorpiona sa svojim sjajnim srcem, Antaresom, to jest Marsov takmac. Možete zapravo u isto vrijeme vidjeti i Mars Ares i Antares, pa vidjeti zašto su ga, znači, Grci nazvali Antares, to jest protu Mars, Marsov takmac. Ispod Antaresa imate kuglasti skup M4, također jako lijep pogled,
kao što ste primijetili, jako puno kuglastih skupova spominjem i 5. i 6. mjesec je taman sezona da ih dobro polovite, jer tada vidimo blizu, tada je na nebu zapravo vidljiv onaj dio neba koji pokazuje blizu mliječne staze, ali ne mliječnu stazu, to jest vidimo njen halo, pa možemo i vidjeti te kuglaste skupove koji se mrdaju okolo. Inače, eto, sinoć sam ga malo pogledao, imate jedan kometić, a to je C2012K1 Pan-STARRS, on se sada kreće između lovačkih pasa i repa medvjeda, pa eto, ako malo znate se snaći na nebu, pogledajte ili negdje u nekakvom planetariju, na kompjuteru ili slično gdje se nalazi komet, potražite ga i pogledajte. On sad zapravo izgleda poprilično slično jednom kuglastom skupu kada se gleda kroz mali teleskop. Izgleda kao ovalna mrlja sa nešto sjajnijom jezgrom, no fora je što je meni se čini poprilično sjajnija, ja bih procijenio da je čak sjajniji od obližnje galaksije M51 gdje se sad nalazi, tako da je sigurno onako magnitude 7,5, može eventualno 8. Inače, taj komet će tek tamo u listopadu, ako se ja ne varam, napraviti pravi show kada bi mogao biti vidljiv i golim okom sa veoma tamnih lokacija. Eto, to bi bilo to. Ima još netko za dodati nešto? A ima, eto, dok je Vedran ovdje izvještavao o nebeskim zbivanjima, ja sam malo potražio imali još kakvo zanimljivost o mjesecu svibnju, pa eto tako sam saznao da je 13. svibnja u rimsko vrijeme bio blagdan Lemurija, a to je ispraćaja duhova predaka na drugu stranu, u zagrobni život. Danas to slavimo u obliku kršćanskog blagdana 1.11. i poznamo to kao Dan svih svetih. Isto tako zanimljivo je za vas ljubitelje znanstvene fantastike, posebice jednog vrlo specifičnog britanskog pisca, odnosno specifičnog smisla za humor, Douglas Adamsa. 25. svibanj je Towel Day, odnosno dan ručnika u spomen na vodič za autostopere kroz galaksiju Douglas Adamsa. Inače, vrlo duhovita knjiga onog posebnog britanskog smisla za humor. Ima tu i zanimljivih cjelomjesečnih zbivanja, pa je tako mjesec svibanj nacionalni mjesec smijeha u Velikoj Britaniji. Jel to može zbog ovih 30% više sunca? Ha, može biti. Konačno vide sunce, pa im se ozari lice. Eto, kada je već Marko nam pričao toliko o vodi, u Sjedinjenim američkim državama i Kanada i Kanadi svibanj je mjesec pijenja vode. Lijepo, da malo i vodu pivo. Eto, sad idemo na vodu, jeste čuli. Nikakvo pivo. Mogli bi prošetati tu do WC-a. Zapravo možemo popiti žulju, to je ko vodu. Pa da, zapravo. Eto, Vedran prvo reklamira u studiju, drugo promovira alkoholna pića u znanstvenoj emisiji. Pa ti kršiš sve što se može prekršiti. Vedrane, mislim, ko da su znanstvenici nekakvi alkoholičari. Oprosti, ti voliš Marko pričati priču kako su došli do ideju za onu komoru gdje mogu vidjeti čestice. Se sjećaš kada su dare čestice i kako mogu napraviti njihov trag? Ima puno. Da, jedan znanstvenik promatrao mjehuriće u pivu i onda je rekao, zašto mi to ne bi napravili za čestice? To je jedna priča, a druga priča dolazi iz komore za simuliranje oblaka. Simuliranje oblaka, da čujem. Da, u komori za simuliranje oblaka, pa kad im je uletala alfa čestica, ostavila je trag. Zato se je zove Wilksove komore po čovjeku koji je to zapazio. Ali inače, kad smo već kod alkoholnih pića i znanstvenih otkrića, fora je bila u kockicama leda. Kako doći do podataka o klimi u davnoj, davnoj prošlosti? Nekad na ideju dođete ako pijete viski s ledom. Pa promatrajući onaj led, zapazite da u njemu postoji mjehurić iz zraka. I ako se sjetite da postoje ogromne polarne kape koje imaju kilometre leda, što dublje bušite, led je stariji. Ako u tom ledu ima zarobljenog zraka, i svojstva kemijskih toga zraka, vi možete ponešto reći i o klimi koja je tada vladala. Inače, ja mislim da je i u svijetu nuklearne fizike, odnosno kvantne fizike, puno oklada bilo vezano uz boce šampanjca i slično. Pa, no da, a vole se zapravo, znanstvenici ima jedan uvrnuti smisao za humor. Recimo, meni je smiješno kako su se Kip Thorne i ovaj Stephen Hawking, da, kladili da li crne rupe postoje ili ne. Kip Thorne je tvrdio ne postoje. Ako on osvoji tu okladu, Stephen Hawking će mu platiti pretplatu za Playboy, a ako crne rupe postoje, onda će Stephen Hawking dobiti pretplatu za Penthouse. Pa na kraju je to naš dragi Stephen Hawking dobio pretplatu na Penthouse. Baš lijepo. Baš lijepo, da. Ali onako, mislim, vole se znanstvenici zafrkavati i
oni su onako malo vrnuti ljudi, možda neshvaćeni dok idu s vama u školu ili ih ne primjećujete, mislite gledao geeka, gledao kak je u ovom svom svijetu, ali ima jedan specifičan smisao za humor i kada malo i pogledate onu seriju Big Bang Theory, zapravo tamo je to sve previše iskarikirano i pretvorilo se sad u kasnim sezonama običan sitcom, ali zapravo ima jedan prilično zdrav smisao za humor. Ima cijela jedna teorija koja govori, a povezuje tu umjetnost i znanost. Jel da bi vi vidjeli, da bi vi razumjeli svijet drugačije nego što ga drugi ljudi razumiju i shvaćaju, vaš mentalni sklop mora biti drugačiji. Da su velike geniji i znanstveni i umjetnici vjerojatno mahom osobe koje su na svoj blagi način uvrnute. Nisu mentalno identične kao i ostatak ljudi. Želiš upravo reći malo ljudi? Teško je sad reći ludi, zavisi kako definiraš ludost, ali definitivno drugačiji. Jer jedino na takav način mogu drugačije percipirati svijet oko sebe i dolaziti do ideja i zaključaka i generirati ponešto novo. Znači u stvari divimo se devijantnim pojedincima. Pa da. Devijacija može biti pozitivna i negativna. Da, mislim, evo recimo Tesla koji je bio ono... Ali da, evo recimo Marko je spomenuo, ti sad spomenuo Teslu, Marko je spomenuo Newtona. Newton je klasičnu fiziku pogurnuo je onako za 150 godina, matematiku je otkrićem integrala i sličnih stvari pogurnuo napred za 100 godina. Ali on isto imao eto šašav ideje da zuri u sunce cijeli dan, da se bavi alkemijom. I izrazito je bio teška, nedruštvena osoba. Da. Rekli su da je Newton za državu blagoslov, ali država Newtona prokletstvo. Da. Isto tako imao neke svoje, onako, jako puno energije trošio na prevođenje Biblije s različitih jezika kako bi našao nekako skriveno značenje u njoj i slične stvari. Svako, eto, imao je nekakvu s jedne strane tu genijalnu crtu, s druge strane ajmo crtu koja je malo manje poželjna. Tesla, koliko je god bio genijalan, znači u projektiranju tih motora s izmjeničnom strujom, primjene izmjeničnih struja i slično, on je isto vjerovao da su vanzemaljci tu negdje na Marsu, vjerovao je da postoji nekakva slobodna energija, kao da nije znao za zakone termodinamike. I ajmo reći da on je vjerovao da je on u kontaktu s vanzemaljcima, tako da je on isto imao tu jednu ludu crtu. I praktički kod svakih tih osoba, znači, možete naći nešto što ga je malo onako pomaknulo u stranu. S jedne strane je genijalan, s druge strane onako, Isuse. Ali postoji, eto, kao što je rekao Marko, kako definiramo ludost. On je Tesla, Newton su ipak za dobrobit društva napravili više nego što su napravili štete, i tako da ih smatramo kao velikanima, ali može se dogoditi da se kod nekog više izrazi ta loša strana nego dobra, onda imamo recimo loše stvari, Stalin, Hitler i ostale megalomane s ubojitim namjerama. Inače, ovo kad je sad Marko spomenuo specifični pojedinci, eto, mi smo jednom davno pričali, to je znamo se napomenuti, kako je tu kod našeg naroda, tu baš u našem podneblju u Hrvatskoj, jako... da se uvijek ljude plašilo s time, nemoj biti drugačiji, najgora stvar je biti drugačiji i ne biti dio skupine. I mi danas silno se tu trudimo biti dio skupine i onda te nekakve potencijale koje imamo u okolišu, oko sebe, u ljudima, u društvu ne iskorištavamo, jer s jedne strane ne želimo ih doživjeti, s druge strane mi tjeramo te ljude da se ponašaju drugačije, pa zato upravo takva klima kod nas da je znanost na jako niskim granama. Pa eto, možda ste vidjeli prije 2 tjedna vijest, tamo negdje oko Uskrsa, između Uskrsa i 1. maja se pojavila, kako je zvjezdarnica Višnjan, to jest u Tičanu, maknuta sa plana programa turističke zajednice Istre kao nepotrebna, znači da taj njihov astronomski turizam koji su oni razvijali, jednostavno nije nešto što Istru interesira, što je onako poprilično tužno i taj odnos prema znanosti, generalno i ljudi na odgovornim mjestima i pojedinaca nas, ono, koliko je nas se znalo narugati nekome, joj gle štrever, ali joj kaj se ovaj pravi pametan, kaj sad ovaj tu, tamo, vamo. Jedan jako ružan odnos imamo prema ljudima koji bi nam mogli puno olakšati i puno popraviti život i našu budućnost učiniti ljepšom, i oni to i naprave na kraju čisto iz nesebičnih pobuda, unatoč tome što su možda cijeli život bili dio nekakvog društvenog i sistemskog, ajmo reći, kako bi sad to nazvao? Odreska. Da, hoću reći da su bili diskriminirani na neki način. Tako da malo razmislite, znači, eto, mi smo možda ovdje tu, evo, pričam za Marka i sebe, tebe, Ragi, neću umiješati to, ali mi smo isto tako, ajmo reći, na neki način bili outsideri u svojim školama i sredinama, ali bili smo dovoljno tvrdoglavi da
smo došli tu da danas vodimo ovu emisiju. Ja sam jako ponosan na to. Kad mene neko pita zašto ti radiš zvijezdoznance, zašto to radiš besplatno, to je moja ekspresija, sav onaj gnjev koji sam imao koliko sam puta, joj Štreberu, joj ovo, okej, tamo, odi, ne znaš igrat nogomet. Meni je ovo tu... The Rat of Ken. Da, ali meni je zapravo tu jedan odličan ono, odušak. Ja sad kad pogledam te ljude, mislim, i kažem, gle, vodim radio emisiju ono, znanosti o tome, i oni su sad malo zreli, i oni kažu, wow, super stvar. Eto. Vedrane, ono što... samo ti fali da glasom Benedikta kažeš, I'm better. Da. A ne bih rekao da sam bolji. Ono što je meni zanimljivo, eto, kad smo već u tim polufilozofskim vodama, je i teorija koja se zadnje vrijeme sve više provlači, sve više u neku ruku i dobiva na dokazima, a donekle bi moglo i objasniti ove neke stvari koje i proživljavamo u društvu, odnosno koje opažamo i u drugim društvima u Europi i svijetu. A to je da se određene kulturne značajke, naučene kulturne značajke možda mogu prenositi iz generacije u generaciju. Da. Ne nužno samo genetski zapisi, nego i naučene kulturne osobine. Obzirom da, eto, došli sam u priliku malo proučavati slavensku mitologiju i slavenske narode, jedna od najgorih kazni u njihovo vrijeme za njih je bilo izopćavanje iz društva. Njima je bilo izuzetno bitna stvar priparati društvo i uklapati se u društvo. I di većina problema nama počinje u mlađoj životnoj dobi upravo u težnji da se što je više, što je moguće bolje uklopimo u društvo. S druge strane, neki od naroda koji su bili priseljeni na imigracije i na stalno snalaženje u novom prostoru, gledamo ih kao poprilično snalažljive i danas čak i prosperitetne narode. Tako da možda jedan dio leži u kulturnom nasljeđu koje bi trebalo prevladati možda nekim drugim kulturnim nasljeđem, sada ne bi ovo neko krivo shvatio kao cijele kulture, govorimo o nekim samo obilježjima. Da, ne znam, meni su onako, Hrvati mi djeluju dosta snalažljivo u pa, svemu, ono, kako prevariti to. Ono. Stvar tu kod nas na Balkanu, općenito. Ali dobro, to je ono, da. Mislim, isto Mi smo jako strastveni ljudi. Da. I mi kad Južnjaci. Zapnemo za nešto, da, mi kad zapnemo za nešto, mi ćemo to izgurati protiv svih ono, omjera, koliko god oni ne išli u našu korist. S druge strane, nekakvi sjevernjaci koji su razumni i racionalni, oni će ići s nekakvim polaganijim putem, pa će reći, joj, gle, ovo možda i neće donesti takve nekakve koristi, pa će mu taj razum stati. S jedne strane, taj razum koji mu omogući inteligenciju, stat će mu i na put i reći će mu, gle, ono, nema smisla to istraživati, onda dođe nekakav Tesla i kaže, koja jednosmjerna struja, dajemo izmjeničnu, ono, šuti Edison. Ali takva je priroda koja ih okružuje. Priroda sjevera je polagana, spora, dugotrajna, a priroda juga je bujnija sa čestim izmjenama i vremena i bujnih i sušnih i toplih i hladnih razdoblja. Tako da sve to ima neke svoje... Da, okoliš je... Okoliš nas je stvorio ovakvima jednostavno. Da samo napomenem, kad sam pričao o onom nasljeđivanju možda nekih naučenih osobina, to je bilo istraživanje, čini mi se, u Britaniji, napravljeno na miševima, gdje su otkrili da jednu generaciju miševa koje su isprepadali određenim mirisima, da su njihovi potomci koji nikada prije nisu osjetili taj miris, imali fobiju od tog mirisa. Cilj istraživanja je bilo otkriti odakle nama fobije od visina, recimo od pauka i te iracionalne fobije koje ne možemo objasniti. I to je teorija koja bi možda mogla objasniti da je neko od naših predaka davno prije imao loša iskustva sa tako nekim stvarima, te da se to naučeno iskustvo možda moglo genetski prenijeti i dalje kroz generacije. Ovo je jako klizak teren, ovo ide kontra jako puno, odnosno valjda i cjelokupnih postulata genetike, ali je bilo valjano znanstveno istraživanje. U ovom pitanju nije u slučaju kvazi znanost. Da, u ovom pitanju je onaj mali postotak zbunjujućih rezultata koji može, a ne mora dati možda neki proboj u znanosti. Vidjet ćemo da li je to neka pogreška bila u eksperimentu ili uistinu postoji ta mogućnost. Da, postoji istraživanje isto da recimo ako je majka bila alkoholičarka ili ovisnica o nekakvom poroku, pušenje i slično, da njeno dijete ima povećane sklonosti prema tome i da se taj loš gen, ta loša navika prenosi čak nekoliko generacija u budućnost. Tako da, eto, ako ste imali baku koja je voljela potegnuti ili prabaku, možda i vi zato danas volite potegnuti. A ovo što je Marko napomenuo, mene sad full interesira koji od mojih predaka nije volio sir, jer ja sir ne mogu smisliti.
No dobro, eto, ja mislim da, da je vrijeme da završimo. Vrijeme je da završimo. Od našeg Marka ćete se odmoriti ako zagasite radio. Od Vedrana ako okružite kuću sirom, a od mene ako ju okružite češnjakom. Eto, ti si Marko vampir onda. Ja isto ne volim češnjak. Vedrane, ja bi se pripazio na tvojom mjestu. Nekako ono nosio bi onu ogrlicu sa šestima. Inače, tema iduće emisije će vam namjerno ostati mala misterija, da ne budemo uvijek predvidljivi, saznaćete ju na vrijeme, potražite nas na našim Facebook stranicama, pitajte nas na naš mail kojeg Vedrane glasi. www.monkeygmail.com, a možete nam poslati poruku ili pastati nešto na wall na našoj Facebook grupi, to jest Facebook stranici. Lajkajte, šerajte okolo, provjerite naš YouTube kanal Zvjezdoznanci, eto moram se pohvaliti da nam je slušanost snimki na visokoj razini, pa ja se nadam da i ta slušanost snimki odražava i slušanost uživo u eteru. Pa gledajte nas na našim video prilozima koje objavljujemo i na našem Facebook profilu i na YouTube-u, a i svojim prijedlozima, idejama, kritikama i svime ostalim sudjelujte u stvaranju Zvjezdoznanaca. I vi možete predložiti temu o kojoj biste željeli više znati, čuti, ispraviti nas ako smo pogriješili, ili možda reći da ste čuli za nešto, za neku znanost, odnosno za neku vijest iz znanosti za koju možda niste sigurni da li je točna ili nije, pa ju možemo provjeriti za vas. A do tada, evo ovdje iz studija Radio Studenta, kao i svaki ponedjeljak oko 8 sati, pozdravit će nas eto, naš tehničar koji je preuzeo Vedranovu ulogu mlataranja po aparaturi, Marko Raguš. Hobotnica, Marko, doviđenja. Eto, Vedran koji ovdje ne može dočekati da se dočepa hmeljne vodice. Pozdrav. Vedran Vrhovac. I moja malenkost koja je na sve to nagovorila, Marko Šimac. Pozdrav. T-minus 90 seconds and counting. All systems are go.